Frekvencije osjećanja. Ako nešto možete da osjetite, to možete i da primate. Sve je u svemiru magnetizovano i sve ima magnetsku frekvenciju. I vaše osjećanja i misli imaju magnetske frekvencije. Dobre osjećanja znače da ste na pozitivnoj frekvenciji ljubavi, loše osjećanja znače da ste na negativnoj frekvenciji. Ma šta osjećali, bilo to dobro ili loše, to određuje vašu frekvenciju i poput magneta vi privlačite ljude, događaje i okolnosti koje su na istoj frekvenciji. Ako se osjećate zaneseno, vaša frekvencija zanesenosti privući će zanesene ljude i zanosa pune situacije i događaje. Ako ste preplašeni, frekvencija vašeg straha privući će preplašene ljude i straha pune situacije i događaje. Nikada ne treba da se pitate na kojoj ste frekvenciji, jer je vaša frekvencija uvek upravo ona koju osjećate. Svoju frekvenciju uvek možete promeniti tako što ćete promeniti ono što osjećate i sve oko vas će se promeniti jer ćete biti na novoj frekvenciji. Uzmite bilo koju situaciju u svom životu i znajte da je svaki ishod moguć. Moguć je jer vaša osjećanja o toj situaciji mogu biti različita. Veza između dvoje ljudi